lagani X6, a nije BMW X6. Dobro jutro svima, idemo pogledati što je to otišlo na X6. Sad je 7 sati 30 minuta ujutro. Zašto snimam u 7.30 ujutro? Pa zato jer nisam ni spavao, ljudi. Cijelu noć smo radili www.kriptoteme.io, naš portal. Dodali smo, reću vam točno sada, 14 novih članaka. Tako da, slobodno bacite oko, bit će mi čast i zadovoljstvo malo da pronjuškate koji su to novi članci, koje smo teme obrađivali, čega to sve ima novoga. Svakako poziv od srca, kad uhvatite koju minutu vremena, slobodno malo bacite oko, pogledajte, prostudirajte, pronjuškajte, a mi idemo pogledati što je to što se dogodilo. Osobno nemam ništa o ovoj kriptovaluti, mislim da neki od vas i imaju nešto. Jako je popularna priča, puta šest je napravio projekt, cijela Amerika sad o tome priča, znači imat ćemo sigurno priču dana kad se i kod nas malo ljudi razbude i probude i tako dalje. Biti će brutalno. Stavite jedan like i dolje prokomentirajte neko vaše mišljenje vezano za ovaj projekt, što vi mislite, može li još gore rasti. Ja vam neću reći sada da ulažete nikakve novce, međutim, nešto je što će sigurno odjeknuti. Moons, ne znam da li vi znate Moons, da li pratite Moonse, M-O-O-N, to vam je kriptovaluta od društvene mreže, znači Reddit. Na Redditu je sve krenulo, na Redditu je ta priča nastala. Reddit je znači milijuni korisnika, jedna od najvećih platformi na svijetu, i njihova kriptovaluta, njihove zajednice koja se zove Moon, napravila je lagani X6 ovaj tjedan. Već se počelo pričati o ovom tu zaletu, o svemu ovdje što se dogodilo, međutim, koji je to bio kidač? Što je to što se dogodilo ovdje kad gledate mjenjačnice na kojima je ulistan? Kao što vidite, nema crypto.com, još nije znači CoinMarketCap osvježio podatke, međutim, crypto.com je odlučio ulistati ovaj projekt i bam, cijena u nebo. Već dugo nismo vidjeli da neki projekt s nekom velikom zajednicom, da kad izađe na neku mjenjačnicu, da doista dobije tu nogu u guzicu, kao što se recimo sad dogodilo. Što nam to govori? Što nam to znači? Da li pratite? To nam govori, to nam znači da mnogi projekti koji nisu u top 50, u top 100, koje vi pratite, u koje vi vjerujete, projekti koji imaju dobar projekt, dobru ideju, dobru viziju, dobru strategiju, dobar community, dobru zajednicu, dobar utility itd., da takvi projekti će možda dugo vremena imati jednu ovakvu ravnu liniju, ali ovo je kad gledamo na 7 dana. Kad gledamo recimo od početka kako je priča izgledala. Početnička euforija, eksplozija i onda veliko pražnjenje, znači cijela 2022. godina, doslovno projekt mrtav kad gledamo projekt samo kroz cijenu. Međutim, jak community, jaka zajednica, veliki broj ljudi koji vjeruju u taj projekt i opet zalet veliki gore na X3 i opet veliko pražnjenje, velike rasprodaje i onda se dogodi ova situacija na puta šest nakon nove velike vijesti. Sada se vraćamo par koraka unatrag, ostanite ako ste još ovdje. Zašto ovakve vijesti mogu lansirati ovakav projekt? Pa zato jer nisu ispucane. Svaćate, vi imate neke kripto projekte iz top 100 koji isto imaju ovakvu putanju. Jedna eksplozija, druga eksplozija, treća eksplozija i vi sad vjerujete da će taj projekt dočekati svoju četvrtu i petu eksploziju i ići gore na svoj all time high. Međutim, vi morate znati, ovaj projekt je imao taj kapital da dočeka tu veliku vijest, idemo na crypto.com, pa će sutra reći idemo na Binance, pa će preko sutra reći idemo na Coinbase, pa će zapreko sutra reći idemo na OKX, idemo na top 10 mjenjačnica, samo redom će šibati announcemente, ove objave, i uvijek je neka velika vijest. Međutim, pogledajte projekte u koje vi vjerujete da će napraviti taj neki novi all time high, tu neku novu eksploziju itd. I onda probajte napisati na papir koje su to velike vijesti ostale za taj vaš projekt u ovoj godini, u sljedećoj godini. I onda mnogi shvate da nema prostora za velike vijesti. Da je velika vijest jedino kad Bitcoin ode na 100.000, pa će Bitcoin povući cijelo tržište za sobom. Svaćate? I zato ja volim tražiti ovakve projekte. Ja u projektu Moon nemam ništa. Mi projekt Moon nismo ovdje ni pratili na kanalu, nismo ga obrađivali, čak ni u onom dijelu zaključanom kanala, u onom dijelu kanala za članove, gdje obrađujemo projekte, gdje radimo kripto istrage, gdje ulazimo u dubinu priče, mislim da se ovog projekta nikad nismo dotakli. Evo, ispravite me ako griješim,
Ja se osobno ne mogu sjetiti da smo se mi projekta Moon dotakli. Da li je to naša pogreška što ga se nismo dotakli? Da li smo mi možda trebali znati da postoji Reddit koji ima 56 milijuna aktivnih mjesečnih korisnika? To je strašna zajednica. I što nam to govori? Da li me pratite u kojem pravcu ću sad otići? Ja osobno ne ulažem u šitare, ne ulažem u brmble, ne ulažem u mimove. Međutim, može li nas na jednu veliku vijest ovakva jedna eksplozija dočekati za Dogecoin recimo? Svaka velika vijest za Doge do sad bila samo najava moguće velike vijesti ako se nešto dogodi s Twitterom. Međutim, u trenutku kad se nešto dogodi sa Twitterom, da li možemo očekivati jednu ovakvu liniju za Dogecoin? Nama ne treba puta 3, ne treba nam puta 5, ne treba nam ni puta 6, kao ovdje. Mi smo lovci na puta 2, je li tako? Što sutra izađe vijest da je Elon Musk odlučio prihvatiti Dogecoin? Odlučio prihvatiti Dogecoin kao nešto, nemam pojma, tamo na Twitteru. Pa isti trend, trpaš odmah, prodaš sve što je, nije financijski savjet, nije kripto savjet, ali mene navodi na tu ludu misao. Prodat sve što imam, staviti na Doge, staviti na 30%, samo da mi ne raste, odmah prodati i vratiti se u sve što imam u još jače pozicije. Ne znam, recite mi vi što vi mislite. Međutim, ovakvi potezi, ovakva zelenila, meni ulijevaju povjerenje da sam ja i vi zajedno sa mnom, moji dragi gledatelji, pogotovo moji dragi članovi, projekti koje mi tamo pratimo, projekti u koje mi ulažemo, projekti za koje mi vjerujemo da će te neke dobre vijesti kad se poklope sa communityjem, da će rezultirati nekim skokovima. Sad kad gledam ovo jutro, htio sam reći za dobro jutro, ali meni nije dobro jutro, meni je još uvijek jučerašnji dan jer nisam ni spavao, ali ja kad vidim ovo, samo mi može ići osmih na lice. Što vi mislite o ovome? Napišite mi u komentar i obavezno ljudi, kriptoteme.io, 14 novih članaka noćas.